Europska je unija putem Europskog klimatskog pakta i Europskog zelenog plana postavila krajnji cilj da Europa u periodu do 2050. godine postane prvi klimatski neutralan kontinent. Dok ciljevi europske energetske politike iz godine u godinu postaju sve ambiciozniji, a porast cijena energenata sve izraženiji, potreba za povećanjem količina energije proizvedene iz obnovljivih izvora u našim gradovima postaje sve izraženija. Projekt Dobra energija naglašava činjenicu da se energetska tranzicija velikim dijelom događa na lokalnoj razini, odnosno na razini gradova, koji imaju ključnu ulogu u poticanju solarizacije na svom području. Prijeku potrebu za lokalno, iz obnovljivih izvora energije proizvedenom energijom, grad Poreč prepoznao je još 2015. godine, kada je na 8 objekata javne namjene postavio fotonaponske elektrane ukupne nazivne snage 100 kW, te trend solarizacije u javnom sektoru nastavlja, upravo postavivši 9. fotonaponsku elektranu na objektu Doma za starije i nemoćne osobe. Fotonaponska elektrana Dom Poreč ima nazivnu snagu nešto veću od 58 kW, te će svojim radom energiju sunca pretvarati u prijeko potrebnu električnu energiju. Na taj se način energijom proizvedenom iz obnovljivih izvora očekuje zadovoljiti nešto više od 25% prosječnih godišnjih potreba predmetnog objekta za električnom energijom, dok očekivano godišnje smanjenje emisija CO2 iznosi nešto više od 10 tona. Istovremeno, ugradnjom ove elektrane, ukupno instalirani kapacitet fotonaponskih elektrana na zgradama javne namjene na području grada Poreča dosegnuo je brojku od gotovo 160 kW. Ugradnjom fotonaponskih ćelija na objektima javne namjene smanjujemo emisiju CO2, a istovremeno smanjujemo utrošak energije, to jest vodimo računa o namjenskom utrošku u našem gradskom proračunu. Proizvodnjom električne energije na ovaj način lokalno ne generiramo ugljični dioksid, te radimo na kreiranju zajednice za što kvalitetniji život naših građana. I tim putem planiramo nastaviti dalje. Grad Poreč svoju budućnost vidi kao zelen i pametan, energetski i klimatski održiv grad po mjeri svakog svog građanina. Dobra energija! Projekt Dobra energija, solarna energija za energetsku tranziciju financiraju Island, Lichtenstein i Norveška putem financijskog mehanizma Europskog gospodarskog prostora EGP 2014-2021 uz nacionalno sufinanciranje Republike Hrvatske u iznosu od 1,1 milijun eura bespovratnih sredstava u okviru programa Energija i klimatske promjene.